Dobar dan, dragi učenici. Pozdravljam vas na početku još jedne video lekcije. Ova lekcija namijenjena je učenicima 3. razreda srednje škole. U današnjoj lekciji analizirat ćemo pjesmu Janka Polića Kamova PS. Tijekom rada ostvarit ćete sljedeće odgojno-obrazovne ishode. Izraziti literarni doživljaj pjesme, analizirati pjesmu PS Janka Polića Kamova i napisati pismo motivirani temom pjesme. Za praćenje ove lekcije pripremite bilježnicu, olovku, čitanku iz hrvatskog jezika te računalo ili pametni telefon s pristupom internetu. Vidimo niz od 6 pojmova. Promotrite pojmove te, ako za nekih od njih niste čuli i ne znate što označava, slobodno potražite na internetu. Prva dva pojma, pećine i sušak, označuju lokalitet pjesnikova rođenja, jedan dio grada Rijeke. Zadnji pojam također je vezan uz Rijeku. Pretpostavljam da znate da je Armada riječki klub navijača. O kamu će biti riječi malo kasnije, a otpor i vikanje neka su od obilježja Polićeva stvaralaštva. Prva slova navedenih pojmova čine riječ, psovka. Upravo je ta riječ odrednica koja Kamova izdvaja iz redova tipičnih pjesnika i obilježava njegovu liriku kao liriku psovača, a ujedno je i naslov njegove zbirke pjesama. Janko Polić Kamov, pjesnik čije stvaralaštvo pripada razdoblju hrvatske moderne. Poznat je kao pjesnik psovač. Naime, on se prema svijetu i prema poeziji odnosi drugačije od ostalih pjesnika. On psuje. Kako psuje? Gleda golotinju svijeta i o njoj pjeva. Psuje ljudsku glupost. Opire se tradicionalnim temama i izražajnim sredstvima. Vezano uz psovku, možemo spomenuti pjesnikov pseudonim Kamov. Evo objašnjenja odakle baš taj pseudonim. Pseudonim Kamov potječe od biblijskog imena Kam i sam Janko Polić kaže o tome u jednom pismu. Kad se sjedi Noe bio napio i razotkrio golotinju, došao je njegov sin Kam i gledao u pijanoga i gologa oca. Onda su došli drugi sinovi, Sem i Jafet, i pokrili golotinju. Pa kad se Noe otrijeznio i doznao za ponašanje djece, rekao je: blagoslovljen bio Sem i Jafet, i da je proklet Kam. I sam Janko Polić, poput Kama, gleda golotinju svijeta i o njoj pjeva. Janko Polić rođen je na Pećinama, Sušaku, jednom dijelu Rijeke. Potječe iz bogate obitelji. Od malih je nogu pokazivao umjetničke sklonosti, ali i sklonost otporu, buntu. U srednjoškolskim se danima je osnovao revolucionarno-anarhističku skupinu s namjerom da podignu revoluciju i sve pretvore u kaos. U 4. razredu gimnazije izbačen je iz škole jer je jednome profesoru pljunuo u lice kada mu je zaključio pozitivnu ocjenu, a Janko je smatrao da je nije zaslužio. Kasnije seli u Zagreb gdje upisuje, ali ubrzo i napušta klasičnu gimnaziju jer biva osuđen na 3 mjeseca zatvora zbog sudjelovanja u protukujenovskim demonstracijama. Putuje s glumačkom družinom te živi neurednim životom, što će mu i ugroziti zdravlje te dovesti do prerane smrti koja ga je zadesila 1910. godine u Barceloni. Pjesnik Anton Gustav Matoš o Janku Poliću rekao je: bijaše od najnezadovoljnijih, najnesretnijih naših mladih ljudi. Bježeći od domovine, ubila ga je tuđina. Dosadilo mu je naše društvo sa našim uskim prilikama i on se u posljednjoj tragediji mozga jamačno uvjerio da su i ljudi preko granice isto kao tu, da je siromahu danas svuda teško i da ni u Španjolskoj ne može pobjeći neprijatelju, samom sebi. Njegova najpoznatija djela su zbirke pjesama Psovka i Štipana Hartija, drame Tragedija mozgova i narođenoj grudi, roman Isušena kaljuža te psihološka novela Brada.
Pročitat ćemo jednu od najpoznatijih njegovih pjesama, PS. Potražite pjesmu u svojim čitankama i pratite tekst. Janko Polić-Kamov, PS. Ne pjevah oči djevojke kad mlad je momak sretne. Ja nisam pjesnik ljubavi, ni mirisne, ni cvjetne. Ne pjevah prošlost naroda, ni kraljeve, ni bane. Ja nisam pse to biblijsko što liže Jobu rane. Ne pjevah sreću djetinju i rasplođe Filistra. Ja nisam tamjan presvjetlih božanstva i ministra. Ne pjevah suzu sučuti rad pjanstva starog noja. Ja nisam truba tuposti i kršćanskih heroja. Ne pjevah sjetu skrofule kroz poklon birokrata. Ja nisam borac bjednika sa okna prvog kata. Naiđoh svagdje, ko na gad, na lice časno glupo. Kad glupost vrijeđa ljudski stid i pljusko bih i lupo. Kad tamo, rukom po staklu, svim svojim tresnuh bijesom. Promaših. Rukom curi krv i staklo živim mesom. I kletva grdna, prostačka, sve pjesme od tad piše. Psovača tek sam pjesnik ja i za sad ništa više. Za bolje razumijevanje pjesme navodim vam riječi za koje vam možda treba dodatno objašnjenje. Filistar, malograđanin, čovjek ograničenih vidika. Skrofula je oticanje vratnih žljezda, obično na tuberkuloznoj bazi. Job, bogati pravednik kojega je Bog iskušavao najvećim nedaćama, a on ih je strpljivo podnosio. Slike ga prikazuju kako izranjen leži na pepelu, a pas mu liže rane. Nakon što ste poslušali pjesmu, molim vas da razmislite i pokušate odgovoriti na sljedeća pitanja. Kakve osjećaje pjesma u vama pobudila? Izaziva li pjesma duboke osjećaje prema tradicionalnim vrijednostima? Zašto Kamov psuje? Kako biste odredili pjesmu prema tematskoj klasifikaciji? Krenimo od početka. Pretpostavljam da znate što znači sam naslov. Ipak ponovimo. PS je pokreta nastala od latinskih riječi post scriptum, što znači poslije napisanoga ili poslije svega. Što to Janko Polić želi reći poslije napisanoga? Vjerojatno ste i sami zaključili da je ovo misaona lirska pjesma. Zašto misaona? Zato što pjesnik razmišlja o životu osvrćući se na tradicionalne životne vrijednosti i to jednim netipičnim načinom, otporom i psovkom. On pruža otpor i tradicionalnom pjesništvu, i to i ljubavnom, i domoljubnom, i religioznom, i socijalnom. Vidimo već u prvoj kitici kada on kaže: ne pjeva hoći djevojke kad mlad je momak sretne. Ja nisam pjesnik ljubavi, ni mirisne, ni cvjetne. Tu on jasno govori da nije pjesnik ljubavi. U njegovom pjesništvu nema slatkorječivosti ni nježnosti koje su koristili pjesnici ljubavne lirike, a pogotovo recimo petrarkisti. Ljubavni motivi, koji su samo naizgled ljubavni, su oči djevojke, momak, ljubav. U drugoj kitici vidi se otpor domoljubnom pjesništvu. U stihovima. Ne pjevah prošlost naroda, ni kraljeve, ni bane. Motivi su tu veoma očiti. Narod, kraljevi, bani. U dijelu druge kitice i u četvrtoj kitici vidi se otpor religioznom pjesništvu. U stihovima. Ja nisam pse to biblijsko što liže Jobu rane. Ranije sam spomenula da je Job bio bogati pravednik kojega je Bog iskušavao najvećim nedaćama, a on ih je strpljivo podnosio, te ga slike prikazuju kako izranjen leži u pepelu, a pas mu liže rane. U četvrtoj kitici Janko Polić, spominjući opet staroga Noa iz Biblije, uz kojega veže i svoj pseudonim, kaže:
Ne pjevah suzu sućuti rad pijanstva starog noja. Ja nisam truba tuposti i kršćanskih heroja. Možemo izdvojiti motive: Job, rane, suze, pseto. S negativnim stavom nastavlja i prema socijalnom pjesništvu, kada u petoj kitici kaže: Ne pjevah sjetu skrofule kroz poklon birokrata. Ja nisam borac bjednika sa okna prvog kata. Taj pjesnikov otpor vidi se u isticanju riječi ne pjevah na početku prvog stiha svake kitice. Ne pjevah oči djevojke, ne pjevah prošlost naroda, ne pjevah sreću djetinju, ne pjevah suzu sućuti i ne pjevah sjetu skrofule. Da nam nije poznata pjesnikova buntovna i neukrotiva narav, pomislili bismo da se opravdava kada u trećem stihu svake kitice govori: Ja nisam. Ja nisam pjesnik ljubavi. Ja nisam pseto biblijsko. Ja nisam tamjan presvjetlih. Ja nisam truba tuposti. Ja nisam borac bjednika. Tim negacijama pjesnik izriče svoj negativan stav prema tradiciji, neodoljivo podsjeća na Baudelaireovu estetiku ružnoga i uvodi nov, slobodan, modern izraz koji će svoju punoću dobiti u razdoblju avangarde. Ono što pjesnika posebno vrijeđa i ljuti je kada naiđe na ljudsku glupost. Kaže: Kad glupost vrijeđa ljudski stid, i pljusko bih i lupo. Ta njegova pobuda i želja za pljuskanjem i lupanjem kada naiđe na ljudsku glupost ne urađa plodom, zato što fizički obračun ne donosi nikakve promjene, već donosi samo bol, što se vidi u stihovima. Kad tamo, rukom po staklu svim svojim tresnuh bijesom, promaših. Rukom curi krv i staklo živim mesom. Upravo ovom konstatacijom, i to uskličnom, promaših, on iznosi da fizički obračun ne donosi rezultat, a ono što donosi rezultat, u čemu on vidi moć, izlaz, promjenu, sredstvo za borbu, objašnjava u zadnjoj kitici. I kletva grdna, prostačka, sve pjesme od tad piše. Psovača tek sam pjesnik ja i za sad ništa više. Iz ove kitice iščitavamo da njegove pjesme piše kletva, da je posljedica njegova suočavanja s ljudskom glupošću psovka i ta psovka piše pjesme. Ona je i njegova motivacija, ali i posljedica stvaranja. Pjesma je autoreferencijalna jer govori o samoj sebi, govori kako nastaje i što predstavlja. Pjesnik nam post scriptum, to jest poslije napisanoga, objašnjava bit i motiv svojega dijela. Iznosi, ali bez kajanja i traženja razumijevanja, svoj stav o svijetu, životu i vrijednostima. Promotrimo pjesničke slike. U primjeru: Nisam pjesnik ljubavi ni mirisne ni cvjetne. Uočavamo olfaktivnu sliku. Liže Jobu rane, taktilnu. Lice časno glupo, vizualnu. U primjerima i pljusko bih i lupo, te kletva grdna prostačka, možemo uočiti auditivnu pjesničku sliku. Pogledajmo izraz i pljusko bih i lupo. Što možemo uočiti? Ponavlja se veznik i. Da se prisjetimo, stilska figura ponavljanja veznika bez gramatičke potrebe zove se polisindeton. Ponavljanje veznika i služi isticanju i naglašavanju pjesnikova osjećaja i želje, ali doprinosi i ritmičnosti, kao i pravilno izmjenjivanje i ponavljanje već ranije spomenutih izraza ne pjevah, ja nisam, u prvim i trećim stihovima kitica. Pjesnik postiže isticanje i učestalom upotrebom interpunkcijskih znakova, dvotočjem, trotočjem, crticama, uskličnicima. Kada govorimo o strukturi pjesme, lako uočavamo njezinu strofičnu strukturu. Vrsta kitica, katreni u kojima se izmjenjuju sedmerci i osmerci.
Ako pogledamo završetke stihova, uočit ćemo isprekidanu rimu. Iako slobodan na planu izraza i sadržaja, u strukturi ove pjesme Janko Polić ostao je vjeran pravilnim oblicima i kompoziciji, što je i tipično za pjesme u zbirci Ištipana Hartija. Ponovimo u skraćenom prikazu najbitnije odrednice. Janko Polić pisac je čije stvaralaštvo pripada razdoblju Hrvatske moderne, koju obilježava stilski pluralizam, miješanje obilježja realizma, naturalizma, simbolizma, impresionizma. Navedena obilježja uočavamo i u njegovim djelima, pa tako i u ovoj pjesmi, čiji je glavni motiv psovka, simbol otpora, ali i stvaralaštva. S druge strane, pjesnik je on koji pojačano negira onodobnu poetiku i estetiku, koji teži apsolutnoj slobodi stvaranja i najavljuje novo doba. Za sam kraj ove lekcije iznosim nekoliko zanimljivosti. 1970. pokrenut je u Rijeci časopis Kamov, kasnije preimenovan u Novi Kamov. 2000. objavljen dokumentarni film Janko Polić Kamov ili Vitez crne psovke. 2010. Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci pokrenulo je kulturnu manifestaciju Kamov Fest. 2014. Hrvatsko društvo pisaca utemeljilo je i dodjeljuje nagradu Janko Polić Kamov za najbolje književno djelo. 2016. postavljena je u Barceloni replika riječkoga spomenika Janka Polića Kamova. Dragi učenici i učenice, nadam se da vam se lekcija svidjela i da ste raspoloženi za jedan kreativan zadatak. Napišite pismo bliskoj osobi. Naslovite ga kao Kamov svoju pjesmu, PS. Razmislite. Što biste vi željeli reći nekome post scriptum? Oslobodite svoje misli i želje i vodite se primarnim kamovljevim imperativom, slobodom. Lijep pozdrav do iduće video lekcije.